Ja sam uvijek za borbu, uvijek smatram izbore ključnom kompeticijskom silnicom u političkom životu, naravno kada je normiran, kada je praćen i znanjem i vještinama i tako dalje. I ne možete izbjeći. Zato su izbori zanimljivi i zato su i potrebni. Ali treba održavati jednu političku razinu ne samo radi sebe, ako smo u politici, nego u prvom redu radi sredine koja nas bira. I zato mi je žao da je ta politička komunikacija koliko god bila zabavna. Znate, kao da gledate nekakvu crnu komediju. Ali koliko god bila zabavna i zanimljiva, ona ipak mora prezentirati određene vrijednosti. Osobito sada imam, nažalost, osjećaj da smo mi kao zemlja koja jest mala po broju stanovnika, po teritoriju i tako dalje, ali koja je naravno članica moćne Evropske unije i moćnog NATO-a, tim međusobnim svađama propustila šansu da svojom pameću i energijom, osobito najvažnijih ljudi, da nešto u ovom trenutku.